Dobro mi došli na kanal. Danas ćemo vam pokazati na koji način se mi brinemo da nam biljke, odnosno reznice, budu što uspješnije pri razvoju. Zato smo nabrali nekoliko grančica vrbe sa kojih ćemo najprije skinuti lišće. Naime, za što bolje ukorinjavanje koristimo vrbinu vodu. Da bismo napravili vrbinu vodu, mi koristimo žalosnu vrbu, mada i druge vrste vrbe polučuju isti rezultat. Ubrali smo tanke grančice znajući da posebno mladi i vršni dijelovi grančice sadrže obilje auksina. Auksin je ključni za rast biljaka te poticanja rasta korijena. Osim vrbe, značajnu količinu auksina možemo naći i u krastavcima i soji. Danas ćemo govoriti kako izvući auksin iz vrbinih grančica. Nasjeći ćemo vrbine grančice na kratko, ne više od 2 cm, da voda što lakše izvuče auksin iz vrbe. Osim auksina, u vrbi ima i drugih fitohormona koji su značajni za rast i razvoj biljaka. Auksin, hormon rasta, u vrbi nalazi se između kore i drveta, a taj dio zovemo kambij. Da bi voda što lakše prodrla cijelim prostorom kambija, sječka mora biti što kraća, kao što smo rekli, ne više od 2 cm. Ako je sječka duža, duži je put vode kroz kambij, a kambij je sićušni prostor koji nije vidljiv prostim okom nego mikroskopom. Još bi napomenuli da osim auksina u kambiju se proizvode i drugi hormoni rasta, ali u manjoj mjeri. Zato, ako budete poželjeli napraviti vrbinu vodu poput nas, svakako imajte na umu dužinu sječke. Nakon što smo nasjekli grančice i stavili ih u teglu, sve ćemo ih zaliti vrućom vodom, u našem slučaju do ispod vrha. Eto, tako otprilike. Zašto vrela voda? Pa vrela voda pomaže u ekstrakciji auksina i ostalih hormona rasta koji su prisutni u grančicama vrbe. Vrela voda potiče brže oslobađanje auksina iz tkiva grančice. Zapravo, toplina potiče stvaranje toplinskog šoka koji potiče oslobađanje auksina. Evo zašto nama treba vrbina voda. Tu je reznica kruške, tu je reznica smokve i ovdje su nam breskve i sjemena. Vrbina voda će svakako pospješiti njihov rast. Evo smo stavili toplu vodu u teglu i stavit ćemo je 24 sata u tamnu prostoriju. S tim da ćemo je s vremena na vrijeme promućkati. Grančice su lakše od vode i plivaju. Proces ekstrakcije je gotov onog momenta kada se sječka grančice potope na dno. Dragi moji, ako vam je video interesantan, podržite naš rad i pretplatite se na naš kanal. Srdačan pozdrav!